Tijekom ljetnih mjeseci u većini kontinentalnih gradova prazne su ulice uobičajen prizor, a mladi su u potrazi za zabavom, druženjem i sadržajima. Monotoniju dugog, toplog ljeta u Lepoglavi i Višnjici ove godine je razbio Magnum, festival koji su mladi priredili za mlade. Iako je bio orijentiran na mlade Lepoglavčane i povećanje njihovog standarda i kvalitete života, festival je pokazao kako s dobrom idejom nije teško privući ni posjetitelje iz susjednih gradova, općina i županija. Za organizaciju Magnuma pobrinuli su se vrijedni članovi Nezavisne udruge mladih i Višnjičke udruge mladih, a u pomoć su uskočili i partneri: Udruga Google, Savjet mladih grada Lepoglave, Savjet mladih Varaždinske županije, Dom kulture, odnosno gradsko poduzeće Tkic, Udruga za sport i rekreaciju Sport za sve i Košarkaški klub Lepoglava. Ove godine smo na Magnumu prvi puta i tražili, ali i dobili pomoć volontera. Javnim pozivom nam se javilo 12 volontera. Neki su bili kasnije spriječeni, uglavnom 10 mladih je volontiralo. Dobili su volonterske knjižice koje će im, nadam se, pomoći i kasnije kod traženja posla ili slično. Ideja Magnuma je da unutar nekih mjesec dana, ove godine smo pretjerali pa smo stavili skoro mjesec i pol, organiziramo različite aktivnosti potpuno drugačijih profila jedna od drugih za sve aspiracije zapravo koje mladi imaju, tako da probamo zadovoljiti sve te spomenute aspiracije kod svih mladih. Mi smo namjerno išli upravo sa idejom i premisom da nećemo organizirati isključivo rock ili isključivo metal ili isključivo nešto drugo, nego da svaki vikend bude drugačija vrsta glazbe, tako da svi oni koji slušaju određenu vrstu glazbe mogu doći na jedan program koji njih interesira. Normalno je da neće doći na sve programe, ali bitno je samo da im se pruži mogućnost, da imaju izbor. Za svakog ponešto, reklo bi se, i u svim dijelovima šireg lepoglavskog područja. Naime, program je nakon službenog otvaranja i zagrijavanja u kafe baru Strings započeo u pograničnom dijelu Lepoglave, Višnjici. Tradicionalna manifestacija koju je pokrenula Višnjička udruga mladih, a nosi naziv Dani sporta, zabave i kulture, i ove godine bila sastavni dio Magnum festivala. U prilog uspjeha manifestacije ide činjenica da je u 3 dana njezinog održavanja više od 1500 posjetitelja prošlo kroz ovaj slikoviti kraj i sudjelovalo u brojnim programima koji su pripremili mladi Višnjičanci. Što se sporta tiče, dvodnevni nogometni, tradicionalni memorialni nogometni turnir Stjepan Križanec, košarkaški hakl turnir VUM 3x3. Bilo je kulturno-zabavnih događanja, po prvi puta se možda predstavilo ono što se, mi kažemo, malo ljubomorno Višnjica čuva, neke tradicije od hrane, od nošnje, od glazbenika koje se nisu imali prilike čuti nigdje, evo sad su imali dobili priliku. Niz održavanja kreativnih radionica namijenjenih svim naraštajima započeo je s temom Mladi u inovatorstvu, koji su pripremili članovi društva inovatora Varaždinske županije. Sljedeće na rasporedu bilo je snimanje i produkcija videa. U 5 dana trajanja polaznici su se upoznali s radom na kameri i osnovama videomontaže, točnije s osnovama televizijske produkcije. Bila je to prilika i za njihov prvi uradak, izradu spota domaćeg benda Žuti vjetar. Baza je praksa, dakle da korisnici u praksi isprobaju kako je to držati profesionalnu kameru u ruci, kako je raditi na kranu, kako je raditi na stativu, kako je to kad se snima nekakav event. Željka Kozolić iz Varaždinskog lutkarskog studija Krpe i konci održala je radionicu žongliranja, a amaterski glumac Tomislav Bratković bio je zadužen za one koji su se željeli okušati u glumi. Njih je upoznao s osnovnim principima forum kazališta. Iako nije namijenjena isključivo glumcima, nego svima koji se žele okušati u glumi, ovo je bila idealna prilika da se isprobaju tehnike glume Mihaela Čehova. Ovim tehnikama su se koristila zvučna imena u svijetu glume: Jack Nicholson, Marlon Brando, Marilyn Monroe i mnogi drugi. Forum kazališta je interaktivni tip kazališta gdje publika može zamijeniti žrtvu u predstavi. Mi pokušavamo na neki način osvijestiti neke probleme iz svakodnevnog života, staviti to na pozornicu i potaknuti ljude da djeluju
kao i u svakodnevnim situacijama. To mi je sad bila prva prilika da se iskažem i da konačno radim ono kaj mi je želja od 9. godine. Skupila sam hrabrost i eto, pridružila se, bilo mi super i nezaboravno. Tomislav Bratković ovog se puta malo duže zadržao u Lepoglavi. Nakon Forum kazališta održao je radionicu vježbavanja kazališnih elemenata. U samo nekoliko dana polaznici su kreirali klasičnu kazališnu predstavu i predstavili je publici. Puno smo se namučili, u 5 dana se ne može stvoriti sad baš neka super predstava, a ovo je bilo stvarno odlično, puno energije. U Lepoglavi je gostovala i kazališna družina Ladice s predstavom Otplata u produkciji Kazališta u Močvari. Autor i redatelj predstave je Matija Major. Zadnju lipu mi hoće oteti od usta, jao! Zatvaranje kulturnih institucija, krasno. Krasno. Čega da živim? Radnje je smješteno u današnje vrijeme, iako inspiracija bila sredina, druga polovina 90-ih, stanje ljudskog uma, prije svega, jedan očaj, prosvjedi, barikade, jedno opće nezadovoljstvo. Pa prvi dojmovi o Lepoglavi, ljudi su dosta prijemčivi, gostoljubivi, grad mi se sviđa, sam po sebi, bar ovaj dio koji sam uspio vidjeti danas. I dobra stvar je da se u ovakvoj sredini pokrenuo jedan ovakav događaj. I nama je drago i čast nam je što smo pozvani. Koncertna događanja započela su blues vikendom. Tomislav Goluban i prateći sastav Little Pigeons for Hill Blues već su otprije poznati lepoglavskoj publici. Njegov jedinstven spoj country bluza i hrvatske tradicionalne glazbe ono je što ova glazbenika čini posebnim u svijetu bluza. Moram priznati da je meni baš inspirativno i lijepo doći u Lepoglavu. Dosta blues tema je bilo vezano uz nekakve zatvore, penitentiary situacije i znamo da su robovi u biti izmislili blues i znamo kako je to robovlasničko društvo bilo. Tako da uvijek onak, kad idemo u Lepoglavu, pogotovo kad dođemo u tu Lepoglavu, se osjeća dašak bluza u zraku. U sklopu blues vikenda nastupili su i Miroslav Evačić i Marin Hraščanec. Miroslav je publici priredio veliko iznenađenje. S njim je nastupio Amerikanac John Crute, zvučno ime u svijetu glazbe. Pjevač, tekstopisac i novinar za svoje hrvatske kolege ima samo riječi hvale. Miroslav, he's a great unknown gift. Miroslav je neiskorišten hrvatski dragulj. Treba se proširiti glas o njemu jer je odličan glazbenik. He's very good. John je do sada 9 puta bio u Hrvatskoj i iskoristio je priliku za učenje hrvatskog jezika. Ja sam pijan kao divlji majmun! Blues Weekend nastavljen je nastupom domaćih snaga okupljenih u sastav Black Knight, a turopoljski blues rock sastav Vis Perideri po drugi puta nastupio u Lepoglavi. Na sve 4 strane, najljepše je Turopolje, cijeli svijet to znade. Dosta ljudi ti ne zna kaj ti znači Vis, zapravo Vis je, dosta se prije koristilo vokalno-instrumentalni sastav Perideri. Perideri, zna se kaj je Perideri, to ti je nekaj kaj se drlja, a uvijek traje. Tak ti je to, kaj delamo, rock and roll. Vikend poslije bluza na redu je bio svima omiljeni trash. Za one koji možda nisu upućeni, slijedi objašnjenje. Trash. Nemam pojma stvarno kaj je trash. Kad se treše, da. Trash bi bio skupa s njima zajedno together. Pa da vidimo ko će biti jači. Upravo su vatrogasci bili glavne zvijezde vikenda. 500-tinjak posjetitelja dodatno je zagrijalo atmosferu na odličnom nastupu ovog raznožanrovskog benda, poznatog po preradama svima znanih hitova. Vatrogasci su stari bend, već 20 godina i tamburamo uglavnom mjuzu, pošalice i dogodovštine iz Hrvatske i šire. Oh yeah! Ti si moj čovjek, ti si moj par, ti si rock'n'roll star. Inspiracija dođe samo po sebi, društvo, sjednemo malo i tako. Albuma je 13, ja mislim. Ne znam sam, više od 10 sigurno. Za Gulijana ili za Gibonija.
20 godina je iza vas, što još možemo očekivati? Još 20 godina, ali malo bez zubiju. Bila sam na vatrogascima i bilo je super i znam, bilo je puno programa za mlade, na primjer za snimanje i slično i to je dobro i edukativno i lijepo je da se ljudi mogu družiti. Kao predgrupa vatrogascima primjerno su nastupili domaći dečki okupljeni u trash rock sastavu Žuti vjetar. Iako su se okupili samo za Magnum, već imaju i prvi spot, napravljen u radionici videoprodukcije. Ima nas 4, evo, Sebastian Sebo Marković, ovo je zgodan dečko za Lepoglave, Emil Tkalec, Emilio, on je onak pročelav, ali dobar dečko, i Špusi, najčupaviji dečko u bendu, i isto jako dobar dečko, i moja malenkost, Vjekoslav Geček-Gec, drago mi je. Prošlo je nekih 7 dana, uspjeli smo u to vrijeme snimiti 5 pjesama, napraviti demo album i evo prvi koncert. Trash Vikend ne bi bio potpun bez varaždinske udruge Trash, čiji su predstavnici lepoglavskim filmofilima došli predstaviti svoje najbolje uratke. Udruga je osnovana prije 7 godina, a njezinih 35 članova brine oko organizacije popularnog Trash Film Festivala koji će uskoro doživjeti svoje 7. izdanje. Do sad smo napravili 3 filma, recimo nazovimo da su filmovi, 2 kratkometražna, 1 srednjemetražni, upravo sad završavamo i 4. srednjemetražni film, a uz to ima i više spotova, promo skečeva i takve razne zezancije, koje se mogu neke stvari pogledati na YouTubeu i na Facebooku kod nas. Načelno odlazimo gdje god nas pozovu i kroz nekakve prezentacije festivala i rad udruge prezentiramo, znači i malo nekakve filmove koji se pojavljuju na festivalu i tako. Volimo malo i zabaviti narod gdje idemo. Iako je najavio svoj dolazak kako bi predstavio svoj novi filmski uradak Samoobrana žena, najveća hrvatska trash zvijezda Bore Lee ipak je bio spriječen. Igrom slučaja ove godine su pomaknuli Malu Alku i Bore Lee kao dobar čovjek pun pozitive energije na poziv djece Bore Lee odlučio da će propustiti lepoglavsko gostovanje i biti zvijezda, nego će rađe provesti skromno u Sinju taj dan i pripremati dječicu za Malu Alku. Mi smo mu to oprostili, a Bore obećuje da će doći negdje u rujnu ili listopadu da održi taj svoj trash spektakl. Zadnji vikend ovogodišnjeg Magnuma, Rock večer, domaći sastav Gonteri i legendarna zadruga koja je očekivano napunila prostor tavana. Znam da smo bili tu, bila je gužva kad smo prvi put bili u Lepoglavi, ne? A do toga je trebalo dosta dugo čekati. Bila je gužva i ljudi su bili onak dosta dobro raspoloženi. Evo. Toliko se sjećam. Ne? Onda kad smo drugi put bili, to je bilo u jednom drugom prostoru, onda je najprije nije bilo nikoga i onda kad je počela svirka, odjedanput se sve napunilo skroz i to je bila dobra fešta. To znam, to je okej bilo. Pod svjetlima reflektora održan je 9. po redu turnir u Haklu, NUM 3x3, koji je ove godine okupio 13 ekipa iz Varaždinske i Krapinsko-zagorske županije. Ovogodišnji Hakl poseban je po tome što je prvi put prošao bez kiše. Ovo mi je, čini mi se, 8. ili 9. put kad sam skupio tu s ekipom i došao na Hakl u Lepoglavu. Svake godine moram reći da čekamo jedva taj turnir i evo, lijepo nam je. Mi smo zagorska ekipa ispod Medvednici, znači Oroslavje, Bedekovčina, Gornja Stubica i Zabok. Tu smo već 4. put i imali smo dosta uspjeha, samo smo sad par godina izostali s ovog turnira. Prvi put smo došli na turnir. Forti, The Best Man, to je jer svi smo u 40. godinama, pa ne damo se i od sad ćemo sigurno dolaziti na turnire ovako jer haklamo svaki tjedan po terminima. Bok, ja sam Matija iz Oroslavja, AK, Douglas Hollywood, najbolji gađač trica ovdje godinama već. Super je, Hrvoje se zove, jel? Super to organizira i volim dojti ovdje, svi me voliju i dobro se osjećam. Uz to, u sklopu Magnum festivala, održan je okrugli stol o aktivizmu mladih, osnivačka skupština Centra za mlade
izložba koncertne fotografije Vidi muziku, obilježena je godišnjica rada Planinarsko-alpinističkog kluba i još mnogo toga. A sve to organizatore koštalo samo 30.000 kuna. Kako je to moguće? Uz dobru organizaciju, uz volontiranje, uz izbacivanje bilo kakve komercijale i zarade, bilo kakav program u kulturi za mlade može se napraviti sa skromnim budžetom, upravo zato jer ta snaga same organizacije proizlazi iz aktivizma i volonterizma. Niko od organizatora nema nikakve ugovore o radu, nikakve honorare, naknade i slično. To je sve dobra volja. Evo da vas pitam, kaj mislite o Magnum festivalu? Imali ste prilike vidjeti, cijelo vrijeme se neke lepoglave događalo. Kaj vi mislite o tome? Odlično, jako dobra ideja i pogotovo sad kroz ljeto, kad se inače ništa ne događa, kad smo svi na moru i negdje okolo, odlično, super. Potreban je i prijateljski odnos dvije lepoglavske udruge koje okupljaju mlade, a koje se razvijaju zahvaljujući vrijednim aktivistima i volonterima. Ove godine u 8. mjesecu Nezavisna udruga mladih postala je članica kluba mladih, što će još više pogodovati stvaranju raznih sadržaja za mlade i ispunjavanje njihovog slobodnog vremena. Nismo toliko orijentirani samo na rad s mladima, nego mladi rade za Višnjicu. Shodno tome uključilo se i dosta ljudi koji nisu možda više onaj mlađu životnoj dobi, ali su prepoznali da mladi je ona gro, neka skupina koja želi nešto promijeniti u Višnjici, pa su se priključili, malo smo mi promijenili statut, dopustili smo im da uđu u udrugu, evo ga, tako da sad zajedno djelujemo i mijenjamo neke stvari na Višnjici, evo. Puno toga se događa, upravo zahvaljujući nama, moramo se malo pohvaliti. Da, mladi lepoglavčani svakako se imaju čime pohvaliti. To će potvrditi i nekoliko tisuća ljudi koji su prošli kroz ovogodišnji Magnum festival. Mladi za mlade najbolja je i sada već isprobana formula koja će sljedeći festival učiniti još posebnijim, bogatijim i raznovrsnijim. U to se možete uvjeriti već na godinu. When the rains came down in the hollow, we were playing a new game, laughing and a running, hey, hey, a skipping and a jumping in the misty morning fog with our hearts a thumping, and you, my brown-eyed girl, you, my brown-eyed girl. Now whatever happened to Tuesday and so slow, going down the old mine with the transistor radio, standing in the sunlight laughing, hiding behind a rainbow's wall, slipping and a sliding, yeah, yeah, all along the waterfall with you, my brown-eyed girl.